Talibani u Afganistanu su posljednjih mjeseci samo ojačali i to je bio jedan od razloga da američki tajnik za obranu izjavi kako se američka vojska neće povući iz Afganistana ni u okviru nove strategije. Vojnici nisu dobro razmješteni, ocijenio je Gates. Američki sekretar za odbranu Robert Gates ocijenio je da su Talibani ojačali zbog toga što SAD nisu pravovremeno razmjestile dovoljno vojnika u Afganistanu i poručio da Washington ni u okviru revidiranja strategije neće povlačiti vojnike iz te zemlje. Zbog naše nesposobnosti i iskreno nesposobnosti naših saveznika da razmjestimo dovoljno vojnika u Afganistanu, Talibani su po svemu sudeći ojačali, izjavio je u govoru na Univerzitetu George Washington. Gates je također izjavio da SAD ne smiju da dozvole Al-Kaidi Talibanima da američko povlačenje prikažu kao svoju pobjedu, kao kada su mučahedini poslije decenije ratovanja natjerali sovjetske snage da napusti Afganistan.